To je bilo moje iznenađenje za tebe. Evo, ja moram reći da naši gledateljice i gledatelji definitivno primjećuju razliku. To je definitivno zbog znači poliklinike Milojević. Evo, Nikola, i ti si primijetio da se kod mene stalno nešto lijepo događa. Ja bih ti se, evo, htio zahvaliti. Dobar dan. Dobar dan, Boris. Dobar dan, evo, tvoj predivnoj gošći. Dobrodošli u Polikliniku Milojević danas. Boris, moram priznati, zaista sam iznenađena i odmah sam išla listati da vidim što sve ovdje ima, znači katalog s ponudom, i zapravo me zadivilo koliko je ta tehnologija napredovala. Neke stvari, evo, su mi bile ono prvi glas što sam načula, nisam ni znala šta se sve može učiniti, znači ne kiruški. Jako važna je prevencija, znači preventirati, znači starenje. Znači zašto bi ona dobila neke borice za 2, 3, 4 godine, ako možemo sa regularnom njegom kože, recimo laser genesis laserom, gdje punimo kožu kolagenom, ili mikrodermoabrazijom, gdje skidamo vanjski sloj kože isto i punimo kolagenom, zašto ne bismo već krenuli već sad i zaustavili kazaljke na satu? Mikrodermoabrazija je jedan sjajan tretman. Možemo ga malo približiti našim gledateljicama i gledateljima. Evo, Boris, onda predlažem da krenemo do mikrodermoabrazije i tamo ću vam onda usput još sve bolje objasniti. Idemo, veselim se. Ajmo. Ajde. Nalazimo se u prostoriji za mikrodermoabraziju i Nikola, možeš nam sada objasniti o čemu se radi. To mikrodermoabrazije imaju dugačku povijest. Čak moj otac, Boško Milojević, koji je bio doajen plastičnih kirurgija na ovim prostorima, još u 60. godinama radio dermoabrazije. To su bile dosta traumatične abrazije gdje se zapravo cijelo lice baš abraziralo i to su ljudi krvarili nakon toga. Bili su super rezultati. U moderno doba se to jako promijenilo i sada je to jedan lunchtime tretman gdje ljudi stvarno mogu doći, osvježiti se, izaći bez da ikakve nuspojave zapravo dobiju. Postoje na tržištu razne mikrodermoabrazije, postoje kristalne mikrodermoabrazije. Mikrodermoabrazije gdje zapravo koji neki vibrirajući šmirgl papir zapravo nešto radi. Mi smo se odlučili za mene na najprofinjeniju verziju mikrodermoabrazije, što je dijamantna mikrodermoabrazija. Pokazat ćemo vam poslije kako te dijamantne glave izgledaju. Mi se laganim potezima te dijamantne glave, s jednom malom sukcijom, blagom sukcijom, zapravo potičemo rast kolagena u koži, mičemo stratum corneum, vanjski mrtvi sloj kože koji svi mi zapravo imamo. Ono kad ljudi se stavljaju neke hidratantne kremice, mi sve što radimo, mi zapravo ovlažujemo taj mrtvi suhi dio kože. Zato bolje se izgledamo. Mi zapravo ne mijenjamo nešto puno. Ovo trajnije to radi. Mi često mikrodermoabraziju kao ovu koristimo prije laser genesis lasera, prije tretmana filerima, botoksom i jedan esencijalan dio njege kože i lica u našoj poliklinici. Radi se o potpuno bezbolnom tretmanu. Ja sam imao prilike probati nekoliko puta. Nikola? Da, to je bezbolan tretman, ali evo, više o tome će naša predivna sestra Bilja više objasniti. Evo, nakon što smo Tini pregledali kožu, smo odlučili koji ćemo nastavak dijamantne mikrodermoabrazije staviti i možemo započeti, znači, sa čišćenjem njezinog lica. Za svako lice Biljana ima i posebna dijamantna glava. Tako je, znači mijenjamo glave prema tipu kože koji ima naša klijentica ili klijent. Također možemo staviti i glavu koja nam je za cijelo tijelo, znači ako netko ima nekakav tip psorijaze ili nešto slično, također mu možemo tretirati i ostale dijelove tijela, ne samo lice. Tina, i kako je bilo? Bilo je super, bezbolno. Evo, prvi put sam tako nešto isprobala i sviđa mi se. Imam osjećaj kao da mi je krvotok onako prostrujio. Sjajno, Nikola, lice naše Tine izgleda sjajno i osvježeno.
Tako, ja sam jako zadovoljan kako je to Bilja napravila i evo, htio bih samo reći svim gledateljima da sada u mjesecu prosincu imamo popust od 50% na zahvat mikrodermobrazije, što znači inače cijena 500 kuna, što nije puno, a 250 kuna za to je jako, jako dobra cijena. I uz to, make-up koji ćemo sada vidjeti, koji stavljamo svima, šminku, tako da se mogu vratiti na posao osvježeni kao da ništa nisu radili, je to isto uključeno u cijenu, tako da to je, mislim, jako dobro. Ne. Rekla bih i savršen božićni poklon za prijateljice. Nikola, vratio si se iz Londona, gdje isto tako imaš polikliniku Milojević. Vratio sam se zapravo jučer iz Londona. Prekjučer sam imao 35 pacijenata u jednom danu. Ja vam tamo, i to su sve zahvati, botoks i fileri, sve u jednom danu. Radim jako puno, ja sam recimo tih podočnjaka napravio oko 50 ili 60 u zadnjih tjedan dana. I istina, evo, ja se sam divim kad se sam tipkam u Google, kad utipkate non-surgical eye bag removal ili čak nekirurško uklanjanje podočnjaka, sam broj jedan na svjetskom Googlu, tako da nas čak iz Amerike gdje nemamo kliniku naziva London svaki dan i krcati smo pogotovo podočnjacima, ali vrlo visoko kotiramo na Googlu i za botoks i za druge vrste filera itd. Evo ga, htio bih pokloniti našoj preljepoj Tini poklon bon, predivni poklon bon koji smo dali posebno izraditi od 2000 kuna, što znači da može kompletirati svoj tretman mikrodermobrazijama, znači 3-4 puta može doći, zapravo po ovom popustu koji smo naveli ranije i puno više puta, može podijeliti s prijateljicom. Evo je Tina, znači to je poklon bon za vas. Super, super. A nakon poliklinike Milojević, na kraju celebrity makeovera, idemo do Knezović Vision Group.